Bosanski jezik je južnoslavenski standardni jezik zasnovan na štokavskom narječju. Jezička porodica indoevropski, slavenski i južnoslavenski. Pisma bosanskog jezika su latinica i ćirilica, mada se ćirilica sve slabije koristi. Historijska pisma su bosančica i arebica. Bosančica je staro bosansko autentično i posebno pismo nastalo u srednjovjekovnoj Bosni. Bosančica se koristila i u okolnim krajevima. Davani su joj različiti nazivi: bosančica, bosanska ćirilica, bosanica, bukvica i begovica. Ispovjednik iz 1630. godine pisan na bosanskom jeziku. Bosansko-turski rječnik kojeg je Muhammed Hevaija Uskufija napisao 1631. godine koristeći arebicu. Bosansko-turski rječnik je najstariji južnoslavenski rječnik. Gramatika bosanskog jezika iz 1903. godine.